Poštovane učenice i poštovani učenici, ja vas sve lijepo pozdravljam u novoj video lekciji nastave povijesti. Moje ime je Hrvoje Knežević i ja ću se s vama družiti danas 20 minuta. Za ovu nastavnu lekciju će nam trebati bilježnica, olovka, gumica, udžbenik bilo koje izdavačke kuće, trebat će nam tablet, stolno računalo i mobilni telefon. Napominjem da u svakom trenutku ovaj video možete pauzirati, napraviti ono što se bude od vas očekivalo ili ukoliko nešto propustite, nešto vam nije jasno, slobodno video pauzirajte, vratite ga unazad i nastavite dalje s gledanjem. Naša današnja tema nosi naziv Nezavisna država Hrvatska. Nakon što ovaj video i ovu lekciju pogledate do kraja i napravite sve ono što se od vas bude očekivalo, moći ćete objasniti nastanak Nezavisne države Hrvatske u travnju 1941. godine. Kritički ocijeniti ustaški teror, rasne zakone, koncentracijske logore i navesti barem 3 primjera. Te uz pomoć udžbenika i dostupne literature objasniti Rimski ugovor. Prije nego počnemo s obradom naše današnje video lekcije, ponoviti ćemo nešto što nam je bitno i važno kako bi razumjeli o čemu ćemo danas govoriti. Molim bi vas da pauzirate video i odgovorite na ova 4 pitanja. Ko je osnivač ustaškoga pokreta? Koji je bio cilj ustaškoga pokreta? Navedi neke od odredbi sporazuma Cvetković-Maček i kada započinje Drugi svjetski rat na području Kraljevine Jugoslavije. Zemljovid koji se nalazi ispred vas govori nam o jednom sukobu koji se dogodio u razdoblju između 6. i 17. travnja. Poznat je pod nazivom Travanjski rat ili Direktiva broj 25. Ovaj sukob je započeo nedugo nakon što je Kraljevina Jugoslavija istupila iz Trojnog pakta. Hitler, odnosno Njemačka, Italija, Mađarska i Bugarska su napale Kraljevinu Jugoslaviju i tim događajem na neki način Kraljevina Jugoslavija prestaje postojati. Nakon što je slomljen svaki vojni otpor Kraljevine Jugoslavije i nakon što je Kraljevina Jugoslavija kapitulirala, nacistička Njemačka je imala plan na prostoru Hrvatske stvoriti marionetsku državu koju bi njemačka vlast kontrolirala. Na čelu takve države je trebao biti Vlatko Maček, osoba za koju pretpostavljam već toga dosta ste čuli, odnosno jako puno o njemu znate, pa ga ne moram spominjati, o njemu ćemo nešto reći malo više kasnije. Nakon što je Vlatko Maček odbio ideju da se nađe na čelu novo nastale države, Njemci i saveznici Njemačke su morali pod hitno naći neko novo rješenje. Rješenje će predložiti Talijani, odnosno Mussolini, koji će za osnivače nove države predložiti ili vidjeti pripadnike ustaškog pokreta. O njima smo već ranije puno toga govorili, tako da vjerujem da o tome već dosta toga znate. Nezavisna država Hrvatska je proglašena 10. travnja 1941. godine, a proglasio je Slavko Kvaternik preko radio valova ondašnjeg Radio Zagreba. Vidjet ćemo kasnije kroz vrijeme koliko je jako veliki utjecaj na nezavisnu državu Hrvatsku imala Italija, a na čelu države se nalazio Ante Pavelić koji je sebe proglasio poglavnikom. Na ovom slajdu možete vidjeti prostor ili teritorij na kojem se nalazila Nezavisna država Hrvatska. Možemo ga usporediti sa onime što već od ranije znamo, odnosno s prostorom Banovine Hrvatske, pa ću vidjeti koliko se taj prostor proširio. A s desne strane možemo vidjeti zastavu i grb novonastale Nezavisne države Hrvatske. Sada ćemo zaustaviti video
i napraviti ono što se od vas bude očekivalo. Pauzirajte dakle, video i uz pomoć QR koda ili poveznice pogledajte TV kalendar do zaključno 2 minute i 25 sekundi te odgovorite na sljedeća pitanja. Koga je Njemačka namjeravala staviti na čelo nove države? Zašto Vlatko Maček odbija tu ulogu? Zašto je veliki broj ljudi u početku podržavao nezavisnu državu Hrvatsku? Te zašto su se brojni građani Hrvatske razočarali novom državom te su postali nezadovoljni novom vlašću? Odgovore zapišite u svoje bilježnice. Nakon što su ustaše preuzele vlast na prostoru nezavisne države Hrvatske, dolazi do organizacije i djelovanja pripadnika ustaškog pokreta. Moramo napomenuti da je država ustrojena ili organizirana po uzoru na nacističku Njemačku i fašističku Italiju. Već sam vam ranije spomenuo da je na čelu države bio Ante Pavelić, koji je sebe nazvao poglavnikom. Zabranjuje se rad svim političkim strankama, a vlast je bila u rukama malog broja ljudi. Što se tiče organizacije vojske, moramo reći da je u početku postojala podjela vojske na domobranstvo i ustašku vojnicu. U svakom totalitarnom društvu ili obliku vlasti, propaganda je vrlo bitan i važan dio funkcioniranja vlasti. Na ovom slajdu možete pogledati jedan plakat koji možemo proanalizirati i pojasniti kako taj plakat prikazuje novonastalu državu i novonastalu vlast. Zemljovid koji vidimo ispred sebe je zemljovid koji pokazuje kako je bilo pravo stanje stvari na prostoru nezavisne države Hrvatske. Naime, nezavisna država Hrvatska je bila podijeljena u dva dijela, odnosno podijeljena na talijansku i na njemačku okupacijsku zonu. Zona podjele se ovdje može vidjeti ovom linijom koja kreće južno od Zagreba, a završava na granici današnje Republike Bosne i Hercegovine i Republike Crne Gore. Nezavisna država Hrvatska potpisuje niz za nju nepovoljnih ugovora, a najnepovoljniji potpisan u Rimu i nosi naziv Rimski ugovor. O njemu ćemo nešto malo više reći na sljedećem slajdu, pa se nećemo puno zadržavati na njemu, nego ćemo samo još za kraj spomenuti da su i Njemci i Talijani odvozili rudna i prirodna bogatstva nezavisne države Hrvatske, a zato su platili ili jako malo ili su je dobivali besplatno. Malo prije smo spomenuli Rimski ugovor. Mussolini i Pavelić, odnosno predstavnici fašističke Italije i nezavisne države Hrvatske, u Rimu će potpisati jedan ugovor koji je bio itekako štetan za nezavisnu državu Hrvatsku. Što je pisalo u tom ugovoru ili ugovorima će biti zadatak koji ćete sada istražiti. Naime, pauzirajte video te uz pomoć QR koda ili poveznice koju vidite na ekranu pročitajte tekst i u bilježnicu odgovorite na sljedeća pitanja. Tko je potpisao ugovore? Što Italija dobiva ovim ugovorom te čega se odriče nezavisna država Hrvatska? Nezavisna država Hrvatska je kao i svaka država imala i svoju valutu i svoje novčanice. Ovdje možete vidjeti papirnate novčanice iz onoga vremena, tiskane su dakle u vrijeme nezavisne države Hrvatske i vrlo ih često možete vidjeti na sajmovima antikviteta i jako puno ljudi ima koji se bave numizmatikom i imaju ih u svojim zbirkama. Nova vlast prihvaća nacističke i fašističke ideje te prvo počinje s progonom političkih neistomišljenika,
a nakon toga progona Židova, Srba i Roma. Za ljude koji su bili, možemo tako reći, nepoželjni, osnivaju se brojni koncentracijski logori. Najpoznatiji logor je bio u Jasenovcu, o njemu ćemo nešto malo kasnije više reći, a osim Jasenovca postoji niz logora koji se nalazio na području čitave nezavisne države Hrvatske. Osim velikih ljudskih žrtava, na teritoriju nezavisne države Hrvatske stradale su brojne sakralne i javne zgrade koje su pripadale židovskoj zajednici. Vjerujem da znate pojam sakralne, to su vjerske, jel tako? Na ovoj fotografiji imamo jedan primjer takvog oblika vladavine. Ovdje je na ovoj najvećoj fotografiji prikazano mjesto gdje se do 1941. godine nalazila sinagoga u Zagrebu. Ova manja fotografija prikazuje maketu te sinagoge i pored nje imamo ploču koja služi kao spomen na građevinu koja se tu nalazila. Osim Zagreba imamo jako puno primjera, oni koji se nalaze na području grada Osijeka znaju recimo da se u Osječkoj županijskoj ulici nalazi također jedna spomen ploča koja označava mjesto gdje se nalazila sinagoga koja je također uništena u vrijeme vladavine, odnosno postojanja nezavisne države Hrvatske. Najpoznatiji koncentracijski logor na prostoru nezavisne države Hrvatske je logor Jasenovac. Za one koji nisu upućeni, logor se nalazi u blizini grada Novske, na obali rijeke Save, uz granicu s Bosnom i Hercegovinom. Tu su stradali brojni protivnici režima i oni za koje je ustaška vlast smatrala da su nepoželjni. Za domaću zadaću uz pomoć QR koda ili poveznice proučite čime se bavi veliki broj znanstvenika na području spomen područja Jasenovac. Svoja zapažanja zapišite u bilježnicu i prokomentirajte na prvom idućem satu povijesti. Za kraj ćemo ponoviti što smo danas naučili. Molio bih vas da pauzirate video i odgovorite na ovih 7 pitanja. Pitanja glase. Koga su nacističke vlasti namjeravale staviti na čelo nove države na području Hrvatske? Tko je i kada proglasio nezavisnu državu Hrvatsku? Po čijem je utjecajem bila ta država? Zašto su se brojni građani Hrvatske razočarali u novoj državi, te su postali nezadovoljni novom vlašću? Pojasni ustroj vlasti u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Tko je potpisao Rimski ugovor i što je njime dogovoreno? Kako se ustaška vlast odnosila prema onima za koje je smatrala da su nepoželjni u novoj državi? Ovo su materijali koje sam koristio prilikom izrade ove video lekcije. A za kraj ću vas pozdraviti do nekog idućeg puta i poželjeti vam puno sreće.